Dobrodošli u Amines. U Aminesu me najviše veseli osjećaj zajedništva i ugodna atmosfera koju osjećam od prvog radnog dana. U Aminesu učim od najboljih šefova, proširujem svoje znanje i osjećam se kao dio tima. U Amines sam stigla na mjesto konobara, a sada kao voditeljica restorana mogu reći da se trud, rad i zalaganje uvijek nagrađuju.